Dobar dan, danas je početak izvanrednog Europskog vijeća. Temeljni cilj je postići dogovor o reviziji višegodišnjeg financijskog okvira koji je ukupno vrijedan 65 milijardi eura. Glavni razlog je naravno potpora Ukrajini kroz sljedeće 4 godine u iznosu od 50 milijardi eura. U prosincu imali smo dogovor 26 članica, Mađarska je kao što znate tada bila protiv. Sada smo ovdje drugi put da pokušamo pronaći kompromis. Ja vjerujem da će se učiniti maksimalni napori da se do tog kompromisa i dođe. Hrvatska je kao i uvijek do sada spremna podržati Ukrajinu i biti konstruktivna da nađemo zajedničko europsko rješenje. Od drugih tema bit će govora o jačanju europske obrambene suradnje, vojne pomoći Ukrajini i naravno rasprava o situaciji na Bliskom istoku. Ova atmosfera prosvjeda poljoprivrednika naravno da pridonosi ukupnom ozračju važnosti ovoga susreta. Pa mi već od prosinca razgovaramo o tome da se pronađe alternativno rješenje, a to rješenje ne bi bilo u okviru pravnog, možemo reći, okvira onoga što jest višegodišnji financijski okvir, već jedan posebni međunarodni sporazum 26 država članica koje bi onda umjesto ovim putem dale potporu Ukrajini tim drugim putem. Naša ambicija je uvijek da očuvamo jedinstvo Europske unije u mjeri u kojoj se može, ali razgovara se i o toj opciji. Hvala vam, vidimo se kasnije.